večer, hvala svima na dolasku. Hvala gospođi Rumici što je omogućila mladim umjetnicima da ovdje izlažu svoja djela. Hvala Nataliji na povjerenju za organizaciju izložbe. Ja bih vam ukratko rekla nešto o djelima. Ova izložba je organizirana malo obrnutim redoslijedom, znači nismo imali nikakvu temu, nego smo kupili jednu generaciju umjetnika i oni su sami izabrali po jedno djelo s kojim bi se htjeli predstaviti. Kad su sakupljena sva djela, zapravo sam vidjela da se međusobno izuzetno dobro nadopunjuju i nadograđuju i tako je zapravo nastao i naziv ove izložbe Sinergija različitosti i bit ljudske opstojnosti. Recimo da ta bit čovjekova srž je razvijena kroz radove koje sam ja nekako kombinirala u parovima. Tako recimo iza nas se nalazi djelo Grgura koje se bavi povratku istinskim ljudskim vrijednostima, povratku duhovnosti i jednostavnosti ljudskog života. Nasuprot njega je djelo Jedine kiparice na ovoj izložbi Maje Bezelj koja se predstavila reljefom naziva Sloboda leta, znači rušenju nekakvih granica i okvira i čovjekovih mogućnosti i izražaja. Natalija i Patricija Cunjak su se bavili međuljudskim odnosima, Natalija kroz antropomorfne stolice, a Patricija kroz metaforu međuljudskih odnosa putem bukova, odnosno čopora. Druga dva umjetnika, Andrijana Šunić se bavila introspekcijom umjetnika, odnosno istraživanjem ljudskog stvaralačkog impulsa, dok je Igor se više posvetio nekakvim obsesijama, strahovima sa kojima se svaki mladi umjetnik nađe kada se nakon akademije nađe na tržištu, na likovnoj sceni. Kao početno i završno dijelo ove izložbe sam uzela dijelo Željke Cupek koja već dulje vrijeme razvija svoj ciklus Crne ruže koju razlaganjem dovodi do geometrijskog lika crnog kruga kao jedne crne rupe, crnila s kojim završava i počinje svaki život, znači naglasak je na cikličkom procesu života. Dok se Ana Ratković je nekako objedinila sve ove radove sa svojim ciklusom inspiriranom japanskom umjetnošću i književnošću koji se vraća tim univerzalnim pitanjima čovjeka, odnosa čovjeka sa drugim ljudima, čovjeka i prirode i inspiracijom svima dobro poznatog Andre Malraua koji je govorio u svom imaginarnom muzeju o tome kako sve slike koje smo mi zapravo vidimo negdje posjedujemo u samima sebi. Svakako bih se zahvalila i umjetnicima koje sam ovom prilikom prvi put upoznala i bila je zaista divna suradnja, sve smo lako bavili i nadam se da su zadovoljni ovom izložbom, izložba je otvorena. Svojim prijateljim umjetnicima što se sudjelovali, Sonji koja je puno napravila jer sam njesam upravo smjerila sve želje i ona je sve ovo organizirala, pozvala vas je domjenak spremila i tako to, tako puno ti hvala, da njemu srađava s tobom i gospođi Rumici koja nam je ovo sve omogućila i tako poklonila ovaj Ketić. Da, da, i uvijek. Hvala vam, uživajte.